Podizanjem barjaka Libertas uz moćne stihove himne Slobode otvorene su 68. Dubrovačke ljetne igre, pred mnoštvom publike i visokih uzvanika. Prilog s otvaranja igara pogledajte na Dubrovnik TV netu. Obnovljena je palača u ulici Braće Andrića 8. Za posao obnove zaslužni su Dubrovačka biskupija i gospar Ivo Fellner, čija je zaklada Kaboga Stiftung donirala 14 milijuna kuna za uređenje. Palača će postati mjestom življenja četiriju obitelji, čiji će dolazak u grad označiti prvi korak u revitalizaciji povijesne jezgre. Pred brojnom festivalskom publikom ispred crkve Svetog Vlaha na unaprijed rasprodanoj izvedbi Carmine Burane posvećenoj maestru Vjekoslavu Šuteju, u utorak je otvoren glazbeni program 68. Dubrovačkih ljetnih igara. Na najljepšoj dubrovačkoj otvorenoj pozornici u parku Orsuli ovaj tjedan dogodila se Afrika. S pogledom na grad, Lokrum i Cavtat Obasjan Mjesečinom plesalo se od početka do kraja nastupa Femi Kutija i njegovog sjajnog benda The Positive Force, koji broji čak 10 glazbenika i 3 plesačice. Iako su rijetki znali stihove pjesama, publiku to nije spriječilo da uživa u koncertu. Nakon više od 5 stoljeća, Dubrovčani i njihovi gosti imaju priliku vidjeti kako je nekad izgledala unutrašnjost tvrđave Minčeta, zahvaljujući radu Društva prijatelja Dubrovačke starine. Samo i svečanosti otvaranja nove povijesno-turističke atrakcije, kakvima se Dubrovnik i treba brendirati na turističkoj karti Europe, bio je nazočan veliki broj građana koji svojim interesom pokazuju da nisu izgubili osjećaj za urbane vrijednosti grada.